pjesmo moja. Ne zaustavljaj se, pjesmo moja. Idi do onih velikih i moćnih, ali nemoj zaboraviti ni one male, sitne duše. I one vole te i one čekaju tvoje stihove. Ne zaboravi nit zdrave, nit bolesne, svima ozari lice. Idi dok te noge nose, idi svakome na pose. I u gradove i u naša sela, svačija duša gdje bi htjela. Obiđi široka polja, svakoga u bilo koje doba. Pokucaj svakom na vrata, lutaj, dok te ne čuje duša svaka. I ne mrgodi se, jer svi čekaju na tebe. Autor Admir Džibrić. Govorila Meliha Miljević.